Na blagdan Svetog Nikole prije 24 godine zapisan je jedan od najtežih dana u dubrovačkoj povijesti. Dan kada je 1991. Dubrovnik bio izložen najvećem napadu u Domovinskom ratu. Radimo ono što smo radili prijašnjih godina, tradicionalno. To počinjemo, to su tri dana, to je petak, subota i nedjelja. Petak počinjemo sa tradicionalnim satom povijesti, gdje u naše škole idu naši branitelji i zapravo drže sat povijesti našim učenicima osnovnih škola. Zatim su to obilježavanja, odnosno počasti našim poginulim braniteljima, odnosno civilnim žrtvama rata, gdje nosimo, zapravo dajemo počast i na mjestima njihovih stradanja, odnosno na spomen obilježjima koje svake godine obilježavamo. Program osim svetih misa uključuje i kulturno-sportske manifestacije. Ja bih ovdje izdvojila malo nogometne turnire. Imamo i turnir Josip Zvone, to je najmlađi naš poginuli branitelj. Tako u njegovo ime napravili smo taj malo nogometni turnir. To su mimohodi gradske glazbe, mažoretkinja, te imamo i koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Na forumu branitelja prihvaćeno je izvješće o hodočašću dubrovačkih udruga proisteklih iz Domovinskog rata, gradu prijatelju Vukovaru u prigodi Dana sjećanja na žrtve Vukovara. Ja mogu najaviti i promociju knjige koja sada nije uspjela kroz ova tri dana, ali ja se nadam da će ta knjiga biti promovirana negdje oko 18. ili 19. 12. mjeseca, tako da evo, i ovom prilikom mogu zapravo najaviti to. Zove se knjiga Zagonetna pobjeda, tako da će to biti jedna zapravo od važnijih promocija koja se dogodila ovo sada. Uz bogati prigodni program koji se obilježava ove godine, zamjenica gradonačelnika je dodala da iduću godinu imamo 25. godišnjicu, prema tome već ćemo ranije od uobičajenog vremena ići sa nekim prijedlozima, tako da ćemo malo jače obilježiti, ipak je to 25. godišnjica. U kreiranju programa su sudjelovale naše udruge. Naše udruge i naravno da je naš odjel za obrazovanje da i udruge, civilno društvo, da je on zapravo bio uvijek suport udrugama, financiramo isto tako iz našeg odjela. Šimac Bonačić ovom je prilikom pohvalila sve sudionike hodočašća koji su bili u Vukovaru, te posebno zahvalila organizatorima programa kao i dubrovačkim podružnicama Udruge udovica poginulih branitelja i HVIDRA-e.